Emisiju Gost dana donosi vam Trend Radio. 106,9 i 102,1 MHz. Ja slobodan sam kao ptica, moj kalnik je se plješivica, moja cura nije danas. Uvijek dobri animatori pjevaju o Zagrebu, a tako i mi, Karlovčani, pjevamo o Karlovcu. Karlovac slavi još jedan rođendan uz ples, kazalište, pjesmo. A kad smo kod pjesme, u našem gradu onda se ona između ostalih povezuje sa jednim svima dragim imenom, a to je Darko Domjan. Bok. Bok Tomice. Ovako, Darko, pjesma nas je opet spojila, razlog je najavljeni u uvodu rođendan grada, kojim si posvetio pjesmu. Predstavimo detalje odmah na početku emisije, sve o pjesmi. Ha, pjesma je sama po sebi govori sve. Pjesma, evo, slučajno sam došao do jednog divnog teksta koji nije nekakav, ajmo reći, klasičan tekst o gradu, bio to Karlovac ili neki drugi grad gdje se spominju, ne znam, sve znamenitosti grada, pa šetnje, pa sjećanje na naše mlade dane, kako smo ih provodili. Malo je drugčiji taj tekst koji mi se odmah na početku dopao. Napisao ga je jedan moj poznanik koji živi u dijaspori, nije Karlovčan, ali eto, prepoznavši mene kao Karlovčana, napisao mi je pjesmu Nek mi se nađe. Pjesma je meni legla, ja sam mi napisao glazbu, ona je bila malo u ladici, evo, izvukao sam je van, snimio sam je, posvetio sam je svom rodnom gradu, dajem je na raspolaganje svom rodnom gradu, neka čine što hoće, ali ono što ja želim i što bi volio i što bi me učinilo sretnim, dakle, da svi moji Karlovčani, odnosno Karlovčanke i Karlovčani u toj pjesmi prepoznaju sebe, svoju mladost, svoj grad i djetinstvo koje nas, htjeli mi to ili ne, veže za te naše četiri rijeke. Upravo tako, naziv pjesme Četiri rijeke. Da, naziv pjesme Četiri rijeke i to je još po meni, neću reći kuriozitet, ali ipak nešto malo manje stereotipno nego što sam ja imao prilike čuti do sada pjesama. Ima ih dosta o Karlovcu. Ima ih dosta o Karlovcu, upravo tako. Neki kažu da je u stvari namjensku pjesmu najteže stvarati. Ja bih samo zamolio još jedan put ime. Da, nisam rekao. Tekstopisac je Mirko Bokšić. Glazbu sam ja napisao, a aranžman je napravio Davor Totović, snimljeno je kod njega u studiju. Evo, baš sad se vraćamo na pitanje još jedan put. Namjensku pjesmu, da li je u stvari najteže stvarati? Na neki način puknete onako inspiracija vezano za obično ljubavnu tematiku, ali na neki način pjesma gradu ili bilo kakvu drugu namjenu da ima, zna biti malo onako teži rad. Pa ja mislim da je tu, da su tu prije svega u težoj poziciji možda tekstopisci. Prije svega, jel? Pa mislim da oni imaju taj zadatak da naprave, ne znam, stihove na nekakvu tu zadanu temu. Da tako kažemo, meni je puno lakše kad imam jedan dobri stihove, dobar tekst, onda me tekst vuče, on me inspirira. Sjajno. Recimo, nije, jasno da nije lako pisati po narudžbi, ali dogodilo se meni, tekst odličan, ništa mi ne pada na pamet, stavim ga u ladicu. Jednom sam, evo, pjesma koju sam ispod snimio početkom ove godine, ne zaboravi, stajala je u ladici godinu dana i ja sam izvadio za 15 minuta je nastala. Jednog dana. Da, to je tako. To je taj trenutak. To je ta muza. Ok, svojevremeno se spominjao natječaj za himnu grada. Zanima me da li uopće imaš taj podatak. Znam nešto o tome, ali nisam niti bio angažiran u nekom ozbiljnijem smislu. Znam da je bio raspisan taj natječaj i da je neslavno to završilo, čini mi se. Tako je. Evo, u stvari je to dobra ideja, zasigurno interesantna mnogim autorima, a Darko, ono što smo spomenuli, tih pjesama je puno. Evo, možda i ova pjesma bude potencija, sa Ratkom Pogačićem sam razgovarao prošli tjedan u istoj emisiji. Zašto ne napraviti sada natječaj od gotovih pjesama, možda i na taj način doći jednostavno do himne grada? Evo. Ako nije prošao onaj klasični natječaj, pjesama ima. Pjesama ima, neka se oformi tijelo, komisija, kako god nazvali, koji će možda izabrati ako postoji volja, ako postoji želja, potreba, dakle smisao da uopće, ne znam, grad ima svoju himnu. Svaka od tih pjesama može na izvjestan način biti nekakva himna. Ja ne znam da li će to slušatelji prepoznati. Da, pa, evo, možda da li će to po vrčenju biti. Da. Najslušanija pjesma, pa da je se na taj način izabere.
treba procijeniti nekako. Da. Mnogi na spomen himne gradu pomisle to mora biti ozbiljno djelo pisano za veliki orkestar, zbor. I tu se, mislim, griješi. Jedna stvar. Ova pjesma Četiri rijeke. Ja imam ideju u glavi i možda ću to napraviti, vidjet ćemo. Ona se da napraviti za limenu glazbu, za pleh orkestar. Mm-hmm. Isto tako. Može ju i simfonijski orkestar odsvirati. Sve se može prilagoditi zadanim uvjetima, aranžmanski. Zašto ne? Svaka pjesma može zvučati. Imamo danas, gledamo strane televizije gdje vidimo u filharmonijskim izvedbama i to kakve pop brojeve svjetski poznate. To zvuči fantastično. Da, uguglao sam jučer pojam pjesme Londonu, jel? Da. Među njima su pretežito pop izvođači, naravno svjetski London je malo i svjetski grad, nazovimo pod navodnike od Karlovca. A u Karlovcu uz Darka Domijana tu su Alen Slavica, Gobac, Ivanka Boljkovac, koji svojom u stvari karizmom zasigurno mogu pronijeti ime grada na taj način pjesmom. Pa evo, to je u ovom segmentu, dakle, glazbenom, kulturnom potencijal koji, bojim se, da nije dovoljno iskorišten. Tog potencijala ovaj grad sigurno imaju drugim segmentima, od gospodarstva, ne znam, prirode i tako dalje, tako dalje. Dakle, ima potencijala, treba se malo posvetiti. Ko će to biti? Da li, opet kažem, neko tijelo ili jedan čovjek koji će to vući? To treba procijeniti u datom momentu, ali kažem, u ovom dijelu koji si ti sad spomenuo, potencijal koji nije dovoljno po meni iskorišten, a mogao bi biti. Kratka glazbena pauza. Emisiju Gost dana donosi vam Trend Radio. 106,9 i 102,1 MHz. Ćemo konkretni početkom drugog dijela emisije, ići ćemo ravno u glavu. Kad smo spomenuli već pjesmu Karlovcu koju smo najavili, evo i najnoviju Četiri rijeke, mnogi će pomisliti, sad ću pitati, a što je sa Petom rijekom, šalim se. Biće to kasnije. Neki su mi rekli ovako, Darko, što će nam himna grada kad je imamo odavno ulicu Jorgovana? Pa dobro, drago mi je to čuti, to je moj zaštitni znak, ne mogu pobjeći od toga, niti želim, da pače. Drago mi je da sam prepoznatljiv o tome, naravno. Da, u stvari, mnogi su rekli čim je nastala pjesma tih godina, ma kaže, to je ona ulica koja ide od Korane prema ovoga u starački dom i tako. Mnogi su je tražili, gdje ona u Karlovcu? Pa neka, ja čini mi se da je sad se da je i došlo do toga, da ima i u Karlovcu. Neko mi je rekao, nešto sam po internetu tražio, čini mi se da je u Karlovcu osnovana, ili kako se to kaže, ta ulica Jorgovana. Da li su naziv jednoj ulici, čini mi se, u Novom centru, ulici Jorgovana? Kako ja nemam isto podatak, morat ćemo to istražiti, slažeš se? Okay. Slažem. No, nije šala, ta je pjesma Evergreen, ostaće duže od svih nas. Zanima me priča o njoj, prvo slušanje, snimanje, moramo se malo... To je jedan kuriozitet, ne znam, vrijeme nam ne dopušta baš da budem 100% detaljan, ali pjesma je... Napisao je Rajmund Rujić i početkom 74. godine smo ja i moj prijatelj gitarista Vlado Kolarić Karlovčan išli zajedno na turneju Sovjetski savez tadašnji. I u nedostatku pjesama, trebale su se pjevati pjesme isključivo na hrvatskom jeziku, ja sam imao te note od ulici Urbana i to sam uvrstio u repertoar. Cijela ekipa tada iz bivše države, kad bih ja izvodio tu pjesmu, i došla iza scene, iz garderobe, slušati o čemu se radi. Ja sam prepoznao da je pjesma zaintrigirala ljude. Znači, ona je na prvo slušanje izvođena, a da nije snimljena. Da, ona je izvođena, da nije snimljena, 3 mjeseca na turneji po Sovjetskom savezu, i tad sam ja shvatio zapravo da se radi o pjesmi koja na prvo slušanje stvara čuda, da tako kažem. Došli smo nazad u Zagreb, došli smo sa Rajmundom Rujićem i on nije tu pjesmu čak namijenio prvobitno za mene. Jer mislio da pjesma zahtijeva jedan možda nježniji, subtilniji, mekši glas nego što je moj taj promukli, povremeno baršunasti. Ja sam ga uspio nagovoriti da ne, da tu pjesmu moramo snimiti, da će to biti hit. Nisam znao da će biti takav hit, nemam taj nos. Međutim, kad smo došli u tadašnji Jugoton, kad smo došli u studio, tonmajstori, tehničari, svi koji su to snimali su odmah, doslovce, počeli padati ono što se kaže u nesvijest. I kad je pjesma bila gotova, Jugoton, svi, ama baš svi, na prvo slušanje. To je nešto što se dogodi jednom u životu, pretpostavljam. Poklopilo se tekst, glazba, vrijeme, glas, ne znam.
sve odjednom. A ono što obično vole reći, da, na prvo slušanje je dobra, a onda nestane za 2-3 mjeseca. E, to nije ta pjesma. E, to nije ta pjesma i ja bih samo još dodao da sa tom pjesmom ja spremam još jedno, pa reći ću, prilično veliko iznenađenje koje će se dogoditi negdje u jesen, do kraja godine. Ne bih o detaljima, ali će biti ugodno i lijepo. Okay. No sad mi je onako fino bačena, što se kaže, izazov je predamnom, ja ću saznaći, o čemu se radi, okay. A o tom potom. No, evo, moramo se dotaknuti, kad smo se već dotakli starog songa, moramo se dotaknuti i tih nekih vremena, konkretno podataka. Ajmo šturi podatak. Koliko si prodao ploča, kazeta i CD-a do sada? Imaš li ovako podatak iz prve ruke, bar od prilike? Bar od prilike nekakvih, jedno blizu milion. Blizu milion, to je negdje možda 800, možda 900. Mm-hmm. Tiž, ukupno, kad gledamo, što si rekao, sve kazete, singlice, sve. Jer recimo najprodavaniji je bio album Ruže u snijegu 83. godine, koji je prodan u nekakvih 250 tisuća primjeraka, prije toga 7 suza sa 170 tisuća primjeraka, to su najprodavanija dva bila. Svih 11, kad bih zbrojio, nisam vodio nikad, tu sam prilično ja nemaran, ne vodim takvu evidenciju kao neki moji kolege sestrade koji se razbacuju po meni čak i ciframa od 20 miliona, ne znam, to je teško stvarno čak i utvrditi danas, jer više mislim da ih te arhive nema, ali dosta, ja sam 500 tisuća da se prodaje puno. Upravo je tako. Puno. Da, nekakva donja cifra koju sam istražio je 700 tisuća, znači može biti samo više. Pa meni, ja, to je, ja sam zadovoljan ako je to egzaktan podatak. O tiražama prodaje zvuka nekada i danas bespredmetno je razgovarati, kažu mnogi. Danas se glazba sluša i skida prek kompa, ono za tren, pa ne treba u trgovinu po CD. I tako svi pomisle da je novo vrijeme i tehnologija u stvari krivo zapoštenu procjenu vrijednosti. Pa ono je donekle utjecalo na to. Aha, okay. Ali isključivi krivac ne bih ni ja se složio sa time, jer pravi ljubitelji, poznavatelji će i dalje, mislim, težiti uzimati nosač zvuk. Tako je, tako je. Skidam se jednog portala. Najprodavaniji album je Danijela Popovića, Bio sam naivan iz 83. koji je prodan u čak 725.787 primjeraka, a kad se tome doda prodaja singla Đuli, koji je nakladno uvršten, brojka se penje na više od 800 tisuća. To je vrijeme kada je naklada Zlatne ploče iznosila više od 50 tisuća primjeraka, platinasta 100 tisuća, dijamantna više od 200 tisuća primjeraka. Danas dobiješ zlatnu za 7.500 komada nosača zvuka. Pretragično, po mom, jadno, smiješno, možda izraz za dodati ili bar komentar na podatak Darka Domingana. Pa on sam po sebi govori za sebe. Čini mi se ovako na prvi pogled da se vraćamo u nekakva davno, davno prošla vremena kad su se singlice snimale i dodjeljivale zlatne ploče za, ne znam, 10.000 prodanih singlica. Ko je prodao u to vrijeme, početkom 70. ili krajem 60. Long playku u 5.000 ili 10.000 komada, to je bila senzacija. Znači, očito smo se vratili u ta neka vremena. Ovi podaci o tim tiražama su fantastični. Podatak, recimo, opet da se vratim na tu Lucy Orgona 74. godina, koja je izašla u vrijeme, pa sad je stvarno zanimljivost, 74. izlazi Bijelo dugme sa Kupit ću si top. Tako je. Prvi puta na pravi dar mar na ovim prostorima. U isto vrijeme izlazi Ulica Jorgovana na pravi dar mar. U isto vrijeme izlazi Ulica Jorgovana kad se događa Splitski festival na kojem Oliver Dragović se pojavljuje prvi puta, ne prvi puta, nego pobjeđuje sa pjesmom Čačem i Copacabana. Sve je to 74. Zlatna godina. Zlatna godina, dakle, za svih je bilo mjesta, za pop, za dalmatinsku pjesmu i za finu baladu tipa Ulica Jorgovana. Dakle, tržište, publika, cijenilo se, čini mi se, više nego danas. A ono što je lijepo, govorimo prije svega o rođendanu Karlovca, kad se sjetim u Radićevoj, bile su trgovine ili nekada u tekstilci, to su se u stvari redovi stvarali da bi se došlo do svog primjerka. Pa, redovi u trgovinama, redovi u to vrijeme u Jugotonu, trgovački putnici su čekali dok se tiskalo kazete i long playke, čekali su ko će prvi uzeti što više sebi da nosi na svoje tržište, na svoje područje, ne za Slovenija, Međimurje, Istra, Dalmacija, Srbija i Makedonija i tako dalje, tako dalje. Dakle, čekalo se. To su bili ti davni dani, neću reći ljepši nego danas, drugčiji, u nekom smislu kvalitetniji. Kratka glazbena pauza.
Emisiju Gost dana donosi vam Trend Radio. 106,9 i 102,1 MHz. Dotakli smo se nekih zanimljivih stvari, kad smo kod toga suradnji, recimo, zlatni se ne daju, ne znam, Đo Marašić, Maki, Duško Lokin, da ne nabrajam dalje, aktivni su i uživaju na binama širom regije, tako i Darko uz njih. Pa eto, ja sam se pred nekakvih 4-5 godina, da kažem, reaktivirao u jednom projektu Legende pjevaju zlatne hitove, i onda zapravo sam došao na binu sa kolegama koje si nabrojao malo prije, gdje sam vidio recimo da publika u Međimurju, u Sloveniji pjeva sve moje pjesme kad izađem na binu, svi znaju tekstove i mladi koji su bili u publici se čude koji ovo, jer nisu mogli povezati ono što se kaže lik i djelo. Upravo to. I onda su ljudi vidi, gle, ovaj je živ. Ja sam rekao, zašto onda ne dalje nastaviti tim tempom? Tako da smo, evo, imamo dosta nastupa zajedničkih i Lokin, Slabinac, Kičo, Đo Marašić, Maki i ja, ponekad uleti tu još neko od stare garde, Brun, Kruška i slično. I Međugorje, Slovenija nam je tržište glavno. Ljudi fantastično primaju tu zabavnu glazbu tog razdoblja. Darko, možda onda konkretno pitanje, recimo, Legende pjevaju u studiju, recimo, kakav ima Televizija 4 Rijeke, bila bi zgodna jedna serijal emisija. Zašto ne? Legendi, hvala Bogu, imamo dovoljno. Imamo, stvarno. Da. Jaka uvijek bila scena. Je. Ne odustaješ, znači, od novih dokazivanja, novih materijala i nastupa, to možemo staviti usklično. Ma to je 100% sigurno, to je moja prva i skoro, da kažem, jedina ljubav, ali ne mogu se tek tako odreći toga, nikako. Ok, e sad konkretna pitanja. S kim bi volio otpjevati duet? Duet? Ja sam, ne bih spominjao imena, ja sam jedno šestero, duet će biti uglavnom ženski. Žensko-muški, jedno petero vrlo poznatih imena na našoj glazbenoj sceni sam pitao, odbijen sam fino, kulturno. I tako da nemam ništa protiv, možda djevojke nisu prepoznale o čemu se radi. I ovoga, konačno imam potvrdu, ne bih o imenu, okay. Ne bih o imenu, jer to držim kao iznenađenje, ali mislim da će biti jako lijepo, jako ugodno. Pjesma je, neću reći gotovo, ali jedan kvalitetan info demo da bi dotična dama to čula je napravljen. Nećemo puno odlaziti aranžmanski, samo će biti malo moderni zvuk, ali vrlo nježan, suptilan, topao. Teško je Ulicu Orgovana napraviti bolje nego što je original. Mi ni ne težimo tome, ali ćemo je samo pokušati ispričati, obogatiti na jedan možda malo drukčiji način. Koja ti je pjesma u karijeri najdraža? Pa Ulica Jorgovana. Ipak Ulica Jorgovana. Ne mogu pobjeći od toga. Ima puno divnih pjesama za koje sam baš vezan, ono, kad bih rekli kao pop, rock, stari glazbenik, ali Ulica Jorgovana je ipak nešto što je nezaobilazno i bilo bi ne fair i nekorektno od mene da to ne stavim na prvo mjesto. Da, zašto pitam, jer obično kažu, spominje se Ulica Jorgovana, Sedam suza, Put u raj ili slični songovi, a u stvari to je toliko predivnih pjesama koji su mnogi autori stvarno dali maksimalno i sam kao autor. Da. I tu u stvari, naravno, teško je od svoje djece istaknuti najbolje, koje najviše voliš. Sve mi je drago, ali kažem, Ulica Jorgovana ipak zaslužuje to neprikosnoveno prvo mjesto u mojoj karijeri. Ok, emisiju je potakla nova pjesma Našem gradu, i to imena Četiri rijeke. A kad smo kod toga, moramo se ipak vratiti karlovačkim kolegama i nekim lijepim i uvijek teškim vremenima, lijepim teškim. Što si najviše, evo, prije svega Peta rijeka je bila u pitanju između ostalog, ali ajmo u grubo, što si najviše volio u Karlovcu u to vrijeme? U to vrijeme? Mm. Dok sam boravio, pa ja sam sve volio, ja sam obožavao taj grad, mislim, obožavam ga i danas. Žao mi je puno toga što je neiskorištenoga. Uvijek me boli kad vidim da grad
ne da ne daje, nego se ne koristi sve ono što on može dati i pružiti. Nismo drski. Koliko ljudi, tako je, koliko, nismo dalmatinci, što bi rekli. Nema dišpeta. Da, dođe evo u instituciju veliku karlovačku, dođe čovjek koji nije iz Karlovca i strese scenu kulturnu u gradu. Nekada Đalma Marković stresuje nogometni klub Karlovac. Da, da. Nama valjda neko treba doći sa strane da bi se stresilo sve oko nas. Pa to je, to je možda karakteristika ne samo grada Karlovca ili Karlovčana, to je možda cijele Hrvatske. Mi sad kad pogledamo globalno državu na toj razini globalnoj, mi očito čekamo nekog izvana, nekog gazdu da nam posloži priču od gospodarstva do kulture i tako dalje, ali to ćemo jako teško dočekati. Bit ćemo prije svega dobro iskorišteni, a onda mrvice pod stolom za puk. Da, uopće nisam sumnjao u odgovor što je najviše volio Darko u svom gradu, ali što nisi volio u svom gradu? Što nisam volio u svom gradu? Pa nisam volio, pomalo je bilo uvijek nekako te zloće. Te zloće u onom smislu nekakve zavisti, možda ljubomore, kad bi neko u gradu, u našem gradu Karlovcu uspio, kad bi se malo izdigao iz sredine, da li je to u sportu, da li je to u glazbi, da li je to u politici, u gospodarstvu, u intelektualnom vlasništvu, bilo gdje, nekako se uvijek osjećalo nekakva zavis, nekakav jal, da li je to hrvatski onaj jal poznati ili karlovački iz Radićevih vremena, teško je reći, on je prisutan svugdje, on se u manjim sredinima možda više vidi. To je bilo nešto što nisam volio, ali smo se borili protiv toga. Vidim da se mnogi i danas bore i ta borba i te dobre namjere ipak prevladavaju. Evo Darko, baš moram podsjetiti, primio sam onako finu jednu preko Facebook stranice, onako pikicu od Marijana Bakića koji je rekao konkretno za sport. Karlovac je uspio uništiti sve od sporta kvalitetno što je imao. Da, to je meni posebno žao i tu prije svega mislim na košarku. Tu prije svega mislim na košarku. Neki dan sam gledao jednu emisiju iz Zadra o gradu košarke. Razgovor je bio kratko, sam samo pogledao, ali mislim to me zaboli jer sam kao klinac počeo gubiti i brusiti ovaj moj glas da ga dovedem do hrapavosti na tribinama Šanca. To je ono što mislim da je neponovljivo i da ovaj nije neponovljivo, je, ali se može napraviti. Upravo, može tako se ponoviti, ali kažem, uz angažman svih. Tako. Ljubav, optimizam, entuzijazam. Evo, preko sporta, to je neočekivano, mi smo na neki način došli do finiša ove emisije. Darko Domijan i Karlovac danas sutra, kratko. Darko Domijan, Karlovac, pa ja sam Karlovčan, ja od toga ne bježim, niti želim bježati, niti ću pobjeći, niti mogu. Rado ću doći, rado ću se odazvati bilo čemu. Možda jednog dana se vratim i živjeti do kraja svog života. Ovdje to se nikad ne zna. Za grad sam bio inspiriran, upravo grad me inspirirao, moj rodni grad, da napišem pjesmu Četiri rijeke. Evo, koristim priliku da i čestitam svim Karlovčankama, Karlovčanima, ljudima koji vode grad, isto tako, sretan dan grada Karlovca. Uživajte, neka to bude samo poticaj i postrek da sljedeće godine još bude ljepši rođendan. Budeš na rođendanu grada u ponedjeljak? Nažalost neću biti jer sam zauzet nekim poslovnim obvezama u Sloveniji. Ok, sve mi je jasno, ne trebamo dalje u detalje. Darko, hvala lijepo na dolasku u emisiju. Preporučujem se da se vidimo negdje na jesen da pričamo novu priču. Biće mi drago. Dogovoren. Ova emisija je sufinancirana od strane Fonda za poticanje pluralizma i raznovrsnosti elektroničkih medija. Trend Radio. Najbolji gradski zvuk. No, honey, I'm good. I could have another, but I probably should not.